A protiv roditelja tada sedmomjesečne djevojčice koja je u srpnju pronađena ispred župnog ureda u Brestju u žutoj haljinici, Zagrebačko općinsko državno odvjetništvo podignulo je optužnicu. Kako navode, dijete je ostavljeno u kasnim večernjim satima samo i bez nadzora na usamljenom mjestu ispred župnog ureda u nakani trajnog napuštanja. Za to kazneno djelo predviđena je kazna zatvora do 3 godine, a za povredu djetetovih prava, za što ih se također tereti, do 5 godina zatvora.